glava 39. U to vrijeme Merodah Baladan, sin Baladanov, car Babilonski, posla knjigu s darom Ezehiji, jer bješe čuo da je bio bolestan i ozdravio. I Ezehija se obradova tome i pokaza im sve riznice svoje, srebro i zlato i mirise i najbolje ulje i kuću gdje mu bješe oružje i što se god nalažaše u riznicama njegovim, ne osta ništa da im ne pokaza Ezehija u kući svojoj i svemu gospodstvu svom. Tada dođe prorok Izaija k caru Ezehiji i reče mu: šta su govorili ti ljudi i odakle su došli k tebi? A Ezehija reče: iz daljnje zemlje došli su k meni iz Babilona. A on reče: šta su vidjeli u tvom dvoru? A Ezehija reče: vidjeli su sve što ima u mom dvoru. Nije ostalo ništa u riznicama mojim da im nijesam pokazao. Tada reče Izaija Ezehiji: čuj riječ gospoda nad vojskama. Evo doći će vrijeme kada će se odnijeti u Babilon sve što ima u kući tvojoj i što su sabirali oci tvoji do danas, neće ostati ništa, veli gospod. I sinove tvoje koji će izaći od tebe, koje ćeš roditi, uzet će da budu dvorani u dvoru cara Babilonskoga. A Ezehija reče Izaiji: dobra je riječ gospodnja koju si rekao. Još reče: jeli, za moga vijeka bit će mir i vjera.